Otok Iž je svijet za sebe. Ima samo dva mjesta, Veli i Mali Iž. Život je ovdje u ritmu dolazaka i odlazaka brodova. I sve teče polako. Turisti, ali i domaći, znaju da na blagdan Velike Gospe 15. kolovoza treba biti u Velom Ižu, jer se tada misa pjeva na staroslavenskom jeziku. Dok se u svim katoličkim zemljama misa do drugoga Vatikanskog koncila služila na latinskom jeziku, na Jadranu je narod naveliko glagoljao, a to je bilo izvorno hrvatsko pismo, jedinstveno u svijetu. Glagoljica je jedno vrlo estetsko pismo. Ona je nastala upravo za potrebe prijevoda Biblije i bogoslužnih tekstova, kao što i staroslavenski jezik zapravo nije kolokvijalni jezik, već jezik isključivo namijenjen liturgiji. Dakle, jezik za bogoslužje. Jedini je jezik u kojemu ne postoje psovke. Glagoljaško pjevanje koje se prenosilo usmenom predajom polako se gasilo u bogoslužju, ali na Ižu je ostalo sačuvano. Ondje uz komunističko ozračje i nije moglo doći do nekih većih formalnih promjena u crkvi, što je zapravo bila sretna okolnost. A time je opstala i izvorna glagoljaška tradicija. Osobito je lijepa na blagdan Velike Gospe. U crkvi Svetog Petra i Pavla nalazi se kip Gospe od Ružarija. Izrađen je u Tirolu, u poznatoj radionici Valde Gardeni. U blagdanskom jutru na kip se stavlja zlatni nakit, koji su Ižani stoljećima zavjetovano predavali Gospi. Za supruga mornara, zdravlje djece, godišnicu braka. Poklanjajući evo, ta materijalna dobra, evo, govore o nekim većim vrijednostima, da nije najveće blago, najveće bogatstvo, ne znam, novac ili bilo što drugo, nego ima još nešto više od toga. Tako da, promatrajući ovaj kip Blažene Djevice Marije sa svim tim poklonima koji se nalaze na njemu, sve su to u biti nekakve male pričice, mali životi, gdje u biti priča jedna cijela župna zajednica sa cijelom svojom prošlošću, bez obzira kakva ona bila. Pjeva se u dva kora, naizmjenično muškarci i žene, a napjevi su prožeti folklornom crtom dalmatinskog višeglasja. Glagoljaško pjevanje povratak je izvornoj srednjovjekovnoj hrvatskoj kulturi i prvom pisanom slavenskom jeziku. Riječi su melodičnije, imaju povijesnu težinu. Razlikuje se od suvremenog jezika, ali se može shvatiti smisao riječi i lako ih razumjeti. Poslije svete mise uz obalu kreće procesija. Više od 30 godina procesija je bila zabranjena, a mnogo je zlata bilo pokradeno. No, zlato i nije važno. Važna je tradicija koja je ponovno oživjela. Ne zaboravimo i glagoljicu kao autohtono hrvatsko pismo. Svako slovo ima neko značenje, a prva četiri slova azbuke govore o tome kako čovjek treba misliti i govoriti samo dobro.